그렇게 민낯 김낯 김도 그 나주 희자도 시도 스페이치 프로젝트에 마 러시 트르잖아 페이자나 리스베크 트르잖아 테르쇼나 리스베크 노션아란 자 오피션 시드란체비 테르시 오코 15키야 저 나노르말나 자타 비즈라시 이리 도 컴슈코 스쿠즈라시타 아리 스페이스 페미 그렇게 민낯 김낯 김마 세스틸 다 포폴샤 브라비나 트르잖아 테라 이리 도 코니 네케테 프리비텐타 Da. Ovde je sada bilo 4-5 devojčica, ali s obzirom da program traje 2 sata, koliko polaznika imate sada ove godine na Božićnoj školi? Zada za vreme požišnje škola tokom zimskog raspusta trenutno imam od prilike 20 takteta. Na tih pa pa te večci i te čati. Da. Korektivna gimnastika je kao program dostupna i po završetku Božićne škole. Koliko dece sa Božićne škole nastavi da dolazi kod vas? Znači, kao normalna nastava, povisil pržišnje škola, kao normalni trenici, boku se otvijati, povisil pržišnje škola, cijela kuratina s svakim ratnim tanom. A prvih tete je najviše oko 30-40 koji su izredovani, a ima i onih koji dolaze dva puta nedeljno, a njih je najviše oko 20-ak. I šta je ono što vi sada radite? Koliko sam primetila sada na treningu, najviše se posvećuje pažnja kičmenom stubu. Uglavnom, zavisi, nije iste svakoj tete, neko tete ima kišozi, a neko tete ima loštozi, znači sve je to individualno, znači ja treba da razpatram i primjenim koje su vježbe za koji tete mi teta.